Svaki vlasnik psa svojem ljubimcu želi omogućiti najbolje uvjete za život. Svog četveronošnog dlakavog ljubimca mnogi smatraju dijelom obitelji, no u trenucima kad se na kratko vrijeme moraju rastati od njih, nailaze na mnoge probleme prilikom pronalaska adekvatnog smještaja. Upravo iz tih razloga, prošle godine u Bukeviju kod Velike Gorice otvoren hotel za pse. Njegovi vlasnici, Davorin i Kaća Kacijan, kažu kako im je ta ideja pala na pamet sasvim slučajno. Hotel za pse nam je došao iz vlastitih potreba. Dakle, imali smo psa kojeg smo trebali smjestiti kad smo supruga išli na put i onda nismo bili sigurni gdje bi psa ostavili i kome bi ga ostavili. Samo pomisao da psa ostavimo u boksu nama nije bila prihvatljiva, jer se radi o psu koji nije navikao biti u boksu i jednostavno smo tražili rješenje da mu bude što ugodnije. Našli smo rješenje kod naših prijatelja, ali samim time se otvorila ta jedna nova priča da ponudimo, odnosno da nađemo mi jedan takav oblik rješenja za ljude koji imaju sličnu situaciju, dakle ponuditi smještaj koji nije klasični boks. Na čak 2500 četvornih metara površine, psi se u ovom hotelu doista osjećaju kao u raju, pa tako spavaju na kožnatim jastucima, kupaju se u kadi posebno napravljenoj za pse, imaju klimu, trče na pokretnoj traci za životinje kako bi sačuvali dobru formu i jedu samo najfiniju hranu. Također posebna pozornost bila je usmjerena i na dizajn interijera hotela. U cijeloj kući sam primijenio znanja koja sam stekao vani. Vidjet ćete da svi prostori koji su ovdje rađeni od dakle, gipskarton ploča imaju drugačije oblike. Prije svega tu mislim na stropove, tako da ove plohe koje vidite se u stvari kombiniraju sa tri boje, to su crna, crvena i bijela. Te boje su temeljne boje koje mi ovdje koristimo, odnosno samo njih tri i kombiniramo. Velike plohe, staklene plohe su bile uvjetovane zbog puno svjetla. Kada nema svjetla, onda smo radili rasvjetu koja je tako ravnomjerno raspoređena da je sva površina uvijek jednako dobro osvjetljena u svim prostorima. Čak i u situacijama kad nestane struje, u svim prostorijama su provedene panik rasvjeta, tako da opet imamo jedno relativno dobro osvjetljenje. Velike staklene stijene, osim dobrog osvjetljenja, doprinose i dojmu slobode i otvorenosti u ovom prostoru. Njihova je posebnost to što su presvučene posebnom sigurnosnom protuprovalnom folijom koja ima i funkciju sprečavanja od ozljeda. Također svaki prostor u ovom hotelu specifičan je po svom načinu izgradnje. Nalazimo se u prostoru koji nosi naziv Kornati. Svaka prostorija, odnosno prostori, imaju nekako svoje imena da bi ih mogli lakše razlikovati. U ovom prostoru razlike u tome što su zidovi obloženi sa pločicama, isto tako i ovaj centralni stup je obložen sa pločicama, tako da nam je ovdje još jednostavnije održavati. Razlog tome je što se ovdje nalazi i posebna kada gdje kupamo pse, tako da je povećana vlažnost, ali mi tu vlažnost možemo lako regulirati i ovaj prostor održavati čistim upravo zato što je sve napravljeno tako da i nije da je vodootporno i vlagootporno, tako da nemamo problema sa vlagom. Prostor hotela prilično je otvoren i vrlo razigran, prvenstveno zahvaljujući brojnim stupovima koji se nalaze u prostoru, ali i spuštenom stropu. Također, pri gradnji ovih prostorija namijenjenih za boravak pasa, koristili su se materijali koji su sigurni za njihovo zdravlje i koji se mogu lako održavati. A kako bi psi koji tu borave imali zvjezdani status, na podu je i crveni tepih. Ovdje ćete vidjeti jednu simetriju odnosa. Dakle, pločice koje su rađene, podovi su napravljeni odnos boja simetrično ko i strop. Tako da dobiva jednu povezanost koja daje i dubinu i širinu, a prvenstveno se tu podudaraju crne boje, crna i crvena. Znači, ako je na podu crna linija, točno iza nje će biti jedna crna kutija u kojoj je građena rasvjeta. I te linije prate cijeli dizajn ovog hotela. Kad se psi zasite druženja u ovom doista zanimljivom interijeru, mogu se igrati, trčati i družiti u zajedničkom ograđenom dvorištu. Ovo okruženje koje mi imamo ovdje je sasvim drugačije od gradskog okruženja. Od drugih aktivnosti koje možemo napraviti, te aktivnosti se odnose prvenstveno na pripreme pse za izložbe, pošto imamo i naše pse, ali i druge pse koji recimo imaju prekomjernu težinu pa dođu kod nas pa i malo to reduciramo, odnosno pripreme za izlaganje i slično tome. Ali prvenstveno je to odmor.
S približavanjem ljeta i godišnjih odmora, mnogi se vlasnici pasa nađu u dvojbi trebaju li povesti psa sa sobom ili ga ostaviti na čuvanju kod nekog od poznanika. U ovom hotelu, kako poručuju njegovi vlasnici, vašim će se kućnim ljubimcima uz minimalni novčani iznos osigurati sve kako bi mogli bezbrižno uživati, jer najbolji čovjekov prijatelj, dodaju, zaslužuje samo najbolje.